Dragomir Bojanić Gidra je od onih glumaca koji su bili nevjerojatno slavni, kakvih danas više nema. Inače iz Kragujevca, majka mu je oboljela, umrla, a otac je nikad nije rekao točno zašto strijeljan 1943. godine, ostao je siroče, radio u tvornici hrane i onako usput glumio i toliko je bio dobar u toj svojoj glumi da su skupili ti radnici u toj tvornici pare i poslali ga u Beograd na akademiju gdje je odmah primljen. Poslije toga Gidra će napraviti nevjerojatnu karijeru u inozemstvu. Glumio je u špageti westernima naslovne uloge, a imao je i sreću što u jednom dijelu Italije na jugu Gidra znači zmija, pa je onda bio Anthony Gidra, odnosno Anthony Zmija. Uspio je i u Francuskoj glumiti, dakle čovjek je govorio strane jezike i napravio veliku inozemnu karijeru. Inače, Gidra je šatrovački, znači dragi, neki tamo tapkaroš iz Beograda je stalno govorio dragi, dragi, pa Gidra, Gidra i na kraju ostao Gidra, Gidra. Gidra je otišao iz Italije jer nije mogao podnositi ozbiljan kapitalistički uzus ponašanja, naime on je jako puno pio, pa onda kad je došao u Jugoslaviju glumiti u filmove, znalo se dogoditi, pričaju režiseri, da dođe pijan na snimanja, tamo su se spremili svi mogući ljudi, glumci, scenografija i tako dalje, i onda moraš prekinuti snimanje, a tako što u Italiji sasvim sigurno ne bi trpjeli kao što su trpjeli, jel te, u tadašnjoj Jugoslaviji. Proslavio se ulogom u Žikinoj dinastiji glumeći her Žiku, a zanimljivo da sam Gidra baš i nije cijenio tu ulogu, on je smatrao da je dobro imati takvu ulogu, zaraditi pare i biti slavan, ali on je smatrao da su neke druge uloge jače, bolje. A eto, vidite šta vam je povijest svijeta. Postanete slavni u onom što ponekad baš i ne želite. Privatni život je isto bio vrlo neobičan. Naime, on se 2 puta rastajao i 3 puta vjenčavao sa istom ženom. I na kraju jadniča, kad je umro 1993. godine, je ona ostala udovica, dakle, bilo im je suđeno. Kažu da je unatoč tom sklonosti alkoholu bio vrlo darežljiv čovjek, skupljao je mlade ljude oko sebe, pa bi znao ono sjest u auto, pa otići neko je u JNA, otići u kasarnu, pa čovjeka izvede van, pa ga nahrani, pa mu ostavi para. A to je možda i posljedica toga što je jadan ostao siroče, pa je uvijek nekako prigrlio druge ljude. Kažem, ne znam, današnje vrijeme je malo drugačije, nema tako velikih zvijezda kao što je bio Gidra, koji je, jel te, na VMA umirao od raka jednjaka te 93. godine i usput zabavljao sve moguće liječnike, medicinske sestre, pa i one jadnike koji su stradavali na ratištu. Žalim te mlade ljude, 18, 19, 20 godina. Jedino moram reći, možda će zvučati ružno, ali ti mladi ljudi nisu trebali dolaziti u Hrvatsku i ratovati u Hrvatskoj, jer ja nisam ratovao u Srbiji. Žalim njihova stradavanja, ali, brate mili, što stražio po Hrvatskoj?